U Republici Srpskoj sutra oblačno sa postepenim dolaskom padavina. Prvo će biti slabog snijega, zatim prolazno ledene kiše, izvjesnije u planinama. Suvo vrijeme će biti prije podne, dok će poslije podne biti sa snijegom koji će se formirati i u nižim predjelima. Temperatura vazduha danas je bila u intervalu od minus 1 do 5 stepeni, dok će sutra biti od minus 1 do 3. U subotu će preovladavati oblačno uz snijeg koji će krajem dana postepeno slabiti od zapadnih ka istočnim krajevima. Doći će do formiranja snježnog pokrivača i u nižim krajevima. Temperatura vazduha od minus 3 do 0 stepeni. U nedjelju ujutro umjereno oblačno u većem dijelu zemlje, hladno i suvo u višim krajevima sa slabim snijegom. Tokom dana će doći do smanjenja oblačnosti uz sunčane intervale. Temperatura vazduha od minus 2 do 0 stepeni. U ponedjeljak ujutro oblačno, hladno i suvo u cijeloj zemlji, osim na krajnjem sjeveru i sjeverozapadu gdje će biti susnježice koja će tokom dana oslabiti i prestati. Tokom dana oblačno, temperatura vazduha od minus 2 do 1 stepen Celzijusovih.